Ko si i koja je tvoja uloga u pokretu? Ja sam Ivor. Bavim se instrukcijama iz nacrta i geometrije. U originalu sam fotograf i cijeli svoj život više manje proučavam ljudsku psihologiju i odnose među ljudima. U pokretu sam aktivist, kao i svi ostali, u jednostavnom smislu riječi da ulažem svoje vrijeme i napore po svojim potrebama osobnim i po svojim mogućnostima koliko mi to obitelji i posao omogućava. Što misliš kako pokret napreduje u našoj zemlji? Općenito mislim da će pokret imati eksponencijalnu krivulju. To znači da neće imati lagani uzlazni rast, pa konstantan, pa da će to biti to, nego jednostavno da će ta krivulja oscilirati u minimalnim veličinama i da će se samo na kraju dogoditi jedan, nazovimo ga boom, koji će odrediti daljnji tijek i razvoj situacije u svijetu. Zašto podupireš pokret i ekonomiju baziranu na resursima? Općenito, puno stvari nije dobro, ali s druge strane je dovoljno dobro da bi se bilo šta promijenilo. I jednostavno svaka dignuta ruka u toj ulozi će doprinijeti. Niti ja, niti 5 ljudi osim mene neće vjerojatno ništa konkretno promijeniti, ali će činiti tu malu razliku prevage koja će možda u konačnici napraviti nešto puno ozbiljnije i puno konkretnije. Kakva je politička, socijalna i ekonomska situacija u našoj zemlji? Zanimljiva. Iako u teoriji funkcionira puno lošije nego što zapravo i je, to u neku ruku ispriječava nekakve ozbiljnije namjere promjena trenutno u ovom društvu, jer u Hrvatskoj ima jako puno sive ekonomije, ljudi se snalaze na sve i svakakve načine, što u biti u neku ruku i je jednim dijelom ideja pokreta, znači da će se oni međusobno pomagati, da će jednostavno u mjestima u kojima nema situacije za život drugi ljudi pomoći i omogućiti to isto. Ljudi to danas rade i onda puno ljudi ne plaća porez, time si može kupiti kruh i upravo zbog toga je zanimljiva situacija da je situacija bolja nego što se teoretski čini, iako nikako i definitivno nije dobro. Kako ti vidiš ovu tranziciju iz monetarnog sistema u ekonomiju baziranu na resursima? Pa mislim da će to ići vrlo slično kao i pokret sam. Znači da će također biti neka vrsta eksponencijalne krivulje kad ljudi prestanu grliti stvari, materijalna sredstva i to, i kad shvate da imat nešto nije sreća nego podijeliti to s drugime i pokazati to s drugime i usreći drugog, da onda se u biti dobija prava satisfakcija neke stvari. U tom trenutku će eksponencijalno također kao i pokret porasta svijest prema tome, potreba prema tome i mislim da će to biti trenutak kada će zapravo sazriti odluka za promjenu. Kakva je tvoja poruka ljudima ovog svijeta? Prvo ćete vi okrenuti leđa, a nakon nekog vremena shvatit ćete da niste vi okrenuli leđa svijetu, nego da se svijet okreće prema vama. I samo morate biti dovoljno strpljivi da se to stvarno i dogodi. Ne okrećite se nazad. Yeah.